Inače, osim što je poznata po šišmišima, u špilji su nađeni razno razni fosilni nalazi, odnosno i paleontološki, arheološki nalazi isto. Između ostalog nađene su kosti od gigantskog jelena, od nosoroga, od špiljskog lava, mačke i raznih životinja, pragoveda isto tako. Have your spoonful. Quit your running round in circles. Inače ovdje možete vidjeti, znači, donju čeljust od špiljskog medvjeda. Bilo je zanimljivo kako je nađeno upravo ovdje, jer pošto smo rekli svi nalazi, sve kosti su nađene na predvorju špilje, jel? Znači tamo. Teorija je takva da su zapravo nanosi vode sa gornjeg dijela špilje zabacili tu čeljust ovdje i ona je pronađena otprilike tamo negdje u onom ćošku na onom zidu. Do 50-ih godina špilja nije imala nikakav supervizor, nije postojao supervizor. Ona vrata koja ste vidjeli na ulazu, to su vam postavili naši zagrebački speleolozi 50-ih godina, jel? I tamo negdje 79. je špilja zapravo dobila ovu kompletnu rasvjetu i uređena je za turističko posjećivanje do kraja.